iskazali svojim radom za opće dobro i borbom za opće dobro i javni interes u svojim zajednicama. Mnogi od njih su aktivni u politici na način reprezentacije, kao što je Suzana Jačić, koja je i gradonačelnica grada Pazina, kao što je naša Dušica Radojčić, koja je bila i predsjednica vijeća u Puli, ali isto tako još uvijek vijećnica, kao što su mnogi drugi koji obnašaju funkcije bilo vijećnika u gradskim vijećima, bilo u županijskoj skupštini. Su ključna za razvoj ove dvije županije već dugi niz godina profesionalno i volonterski. Dakle, ti ljudi ulaze u politiku kako bi ono za što su se zalagali prije ulaska u politiku, da bi mogli bolje utjecati na one promjene koje su nam potrebne. Iako smo različiti, svi dolazimo iz različitih profesija, nekako imamo različite interese, različite stvari nas pokreću i pale, nekako okupljaju nas u konačnici ipak iste temeljne vrijednosti i volja, želja i snaga, a u biti i hrabrost za donošenje onih nužnih promjena za oporavak i napredak ove naše zemlje. Upravo ti ljudi i te temeljne vrijednosti, u biti to poštenje i integritet koji ističe stranku Možemo pored drugih stranaka na političkoj sceni u Hrvatskoj i bili su moja glavna motivacija za ulazak u politiku. 2021. godine na lokalnim izborima vjerovali u to. Iako realno bili smo nekako novi i jedino što smo imali u to vrijeme bilo nam je nekakva lokalni entuzijazam i motivacija. Dogodilo se to da sam ja u drugom krugu pobijedila na izborima i da je zapravo gradsko vijeće na ponovljenim izborima, da smo dobili većinu u gradskom vijeću. Ekipa koja je to postigla, to su ljudi koji svi iza sebe imaju aktivistički staž u lokalnom zagovaranju i obrani lokalnih resursa. Bolji život za sve. Priuštivi i dostupni vrtići, univerzalni dječji doplatak, gradnja stanova za priuštivi najam, povećanje mirovine na 67% od plaće, dostupne socijalne i zdravstvene usluge. Tu je zatim i održivi turizam, onaj koji ne ruši kvalitetu života u lokalnoj zajednici, nego se upravo temelji na toj kvaliteti života, koji štiti resurse, odnosno ono što je nama cilj i kao u djelovanju prije politike i u djelovanju u gradskim vijećima od uvijek je bila primarno zaštita javnog dobra i javnog interesa, o tome smo se posebno iskazali, to je naša distincija. Dugi period ovu klijentelističku i koruptivnu pobotnicu koju vodi HDZ, ali isto tako, odmah sljedeći dan početi raditi na implementaciji našeg programa koji smo predstavili i kroz 13 radnih poteza i kroz više od 130 prioriteta u različitim područjima, a čiji je cilj da do 2028. godine Hrvatska bude onakva zemlja kako smo joj zamišljali, da bude zemlja u kojoj ljudi ostaju i u kojoj se ljudi vraćaju umjesto da iz nje odlaze.